gledatelji, dobar vam dan u još jednoj emisiji More iz Splita. Kadrovima koje gledate prisjećamo se jedinstvenog četverodnevnog događaja koji se prije 15 dana održao u Starogradskom zaljevu na otoku Hvaru. Peti međunarodni festival brodova, mora i mornara Dani u Vali. U 4 broda iz Nizozemske, koja je bila zemlja partner, na festivalu se predstavilo oko 60 tradicijskih brodova koji su doplovili s cijeloga Jadrana. Poseban gost festivala bio je grad Dubrovnik, koji je predstavio repliku svoje povijesne karake. A mi vas pozdravljamo pokraj Pelješkog mosta. Na putu smo za Trpanj, koji je središte naše današnje emisije. A do Trpnja se može na 3 načina. S istočne strane od smjera Dubrovnika preko Stona, ili Pelješkim mostom, način na koji ćemo mi doći, ili trajektom Ploče-Trpanj. Ta je linija trebala biti ukinuta nakon izgradnje Pelješkog mosta, no na sreću trajekt i dalje plovi. A zašto je i koliko je on važan i bitan stanovnicima ovoga kraja, ispitala je naša ekipa iz Metkovića, Jure Jerković i Matea Delija. Putem HRT Meteo aplikacije i danas smo se uvjerili u lijepo vrijeme, pa će i danas linija Ploče-Trpanj uredno ploviti. Kako i danas, tako od 1965. godine otkako zapravo postoji. No iako se od otvorenja Pelješkog mosta govorilo o ukidanju ove linije, to se ipak nije dogodilo. Jer trajekt je važan kako za stanovnike Trpnja, tako i za stanovnike Ploča koji ovdje rade, a mlađi Trpanjci odlaze u Ploče u srednju školu. No koliko je trajektna linija Ploče Trpanj zapravo važna, uvjerili smo se jednom plovidbom od Ploča do Trpnja i natrag. Ovu trajektnu liniju nije čak u potpunosti uspio zasjeniti niti Pelješki most, jer s krajnje točke poluotoka ipak je lakše do grada jednosatnom plovidbom. I to ne bilo kakvom. Keti Giljević za Jadroliniju je radila od njezina osnutka pa sve do zaslužene mirovine. Pamti mnoge putnike i čuva uspomene. Od 23.1987. radim na šalteru. To je to što sam od uvijek voljela, rad s ljudima. Danas rado prepričava anegdote s ukrcaja kad je na trajektu znalo biti i do 1000 ljudi bez ijednog automobila. Puno je ljudi i putnika bilo i bez novaca i zaboravljali su novce. Zaboravljali su i djecu i zaboravljalo se puno, puno toga. Ali uvijek bih izašla u susret i evo i nekako srce mi je puno Jadrolinije i tih putnika. Čak su neki Pelješčani znali prespavati kod vas, jel tako? Tako je. Naravno se sjećam do starijeg bračnog para kojeg sam vodila u malo svoje selo Bačinu. Dakle, suprug je bio iznenađen, ali nije to samo oni, bilo je to ljudi koji su išli na kemoterapije, djece, I svega. Uživala sam pomagajućim, uživala sam. Jednostavno to mi je bio život. Red plovidbe tijekom godine mijenja se prema potrebama, sukladno uvjetima. Ljetni mjeseci su pojačani prometom zbog turizma, no godina je duga i potrebe su velike. Od rođenja pa do smrti mi smo vezani za Ploče na način da srednja škola postoji u Pločama, kad se završi osnovna škola u Trpnju, evo i ja sam taj jedan srednjoškolac, pločanski srednjoškolac, odlazi se na školovanje, dalje školovanje ili u Dubrovnik ili u Kočulu, ali velikim dijelom i u Ploče i to traje dan danas. Znači ona jutarnja smjena, famozna popodnevna smjena u srednjoj školi i povratak kući u večernjim satima ili onim satima oko 12. Na trajektu se i danas ponavlja gradivo, razgovara se, zabavlja kako bi se kratilo vrijeme do nastavnih sati. Ili igramo neke igrice na mobitelu ili ono. Stigne se nešto onako u zadnji navrat napisati. Napisati domaći rad ako kod kuće nismo stigli. To je to. Zadovoljni smo jako svi, eto, super je. Pogotovo ljeti kad ima puno turista i upoznamo se s drugima i bude baš dobro. Iz Ploča je najbliže i najlakše do Trpnja trajektom, pa mnogi gravitiraju na sezonske poslove, većinom u ljetnim mjesecima. Imao mi par linija, ali mislim da je to nedovoljno. Mislim, neki ljudi trebaju čekati satima da mogu doma, neki ljudi moraju spavati tamo. To bude problem i sa smještajem. Mislim da ne da ga ne smiju ukinuti, nego nema dovoljno linija. O ukidanju se već spekuliralo, no linija je ipak opstala. Jedna je u nizu važnih poveznica mora i kopna. Život je lakši Trpancima dok postoji linija do Ploča i natrag, jer osim velike potrebe, mnogima je bogata riznica uspomena.
Luka Trpanj donedavno imala veću važnost jer je preko nje išao najveći dio teretnog prometa s juga i prema jugu. Od izgradnje Pelješkog mosta ta se važnost donekle smanjila, no lučki kapetan i dalje ima puno posla, ali ostaje mu vremena i za ono čime se još bavi. 48-godišnji kapetan Miho Šundrica pamti i puno, puno veće gužve u Trpanjskoj luci. Sve se promijenilo izgradnjom Pelješkog mosta. Ipak, svakodnevno uz redoviti trajekt iz Ploča dočekuje nautičare namirnike, jer Trpanj se sada razvija i kao luka nautičkog turizma, ali i ovakve brodove na kružnim putovanjima. Tako da ima brodova koji dolaze tu redovito na kružno putovanje svaki utorak ili srijedu, zavisi kako koji. Ali danas je situacija kako zovu jugo, onda je dosta njih našlo. Evo sad je tri, u najavi su još dva broda koja će naći sigurno utočište za večeras. Luka Trpanj nije slučajno nastala baš tu. Zatvorena je sigurna luka, a prije je dosta više Pelješac je komunicirao sa unutrašnjosti putem mora dok nije bio cestovni promet razvijen. I onda su bila tu dva, tri broda koja su išla za Metković, za Dubrovnik, za Split, radi prijevoz do Bara i ljudi. I ljudi iz Pelješca su više gravitirali prije prema Splitu, prema Metkoviću, ne prema Dubrovniku dok nije bilo cestovnog prijevoza. Dok teretni promet jenjava, raste onaj putnički, a ispostava lučke kapetanije u Trpnju pokriva veliko područje, tako da posla ne nedostaje. Od upisnika brodica, nadzora plovidbe, reda u luci, obali i teritorijalnom moru do pomorskog dobra. A naravno tu smo u neželjenim situacijama kad je problem sa traganjem i spašavanjem nestašnih gostiju koji u zadnje vrijeme sve više ima. Time je ispunjen onaj prvi dio dana kapetana Mihe Šundrice. Poslije podne postaje poljoprivrednik, vinogradar i vinar. S ponosom nas vodi u svoju vinariju, u podrum u kojemu čuva vrhunska i kvalitetna vina. Kroz povijest je uvijek bilo teško živjeti samo od jedne znači od poljoprivrede i ljudi su uvijek imali iz kuće, bar jedan je bio pomorac koji je pridonosio na svoje kućanstvo. Tako i u ovom slučaju ovo je nasljedstvo što ima vinograde i konobu i to je bilo šteta napustiti, tako da uz glavni posao koji mi je u kapetan lučke ispostave, bavim se i vinogradarstvo i vinarstvo. Do 2009. bio je prvi časnik palube na strancu. Nakon 10 godina pomoraške karijere odlučio se zbog obitelji, troje djece i supruge, ali i zbog obiteljskog vinograda vratiti u rodno mjesto. Ovdje u Oskorušnom na Pelješcu, 10 minuta od Trpnja, njegovih je 2 hektara vrhunske loze. Znači, plavci su dominantna sorta na Pelješcu, 90% vinogorja, vinograda Pelješcu je plavac, dok 10% je rukatac maraština, takozvana maraština. U zadnje vrijeme se sadi dosta i pošip. Zadovoljan sam pogotovo zato što su to na kraju kroz vino se vidi produkt cijele godine, rad cijele godine i onda kad se popije dobra kapljica vina, onda čovjek mora biti zadovoljan. Prije 4 godine more ga je opet dozvalo. Postao je lučki kapetan, no fali li mu navigavanje? Malo fali. Ono krošalu bi rekli, pogotovo kad su vrijeme plaćanja računa, pogotovo tada, ali malo fali, ali ne tako puno. Ipak je tu svakodnevno si doma sa familijom, sa djecom, djeca su još relativno mala koje trebaju roditelje. I tako je naš kapetan Miho Šundrica postao živo svjedočanstvo vječne povezanosti Pelješca i mora, poljoprivrede, vinogradarstva i pomorstva. S jedne strane vinogradi, s druge strane more, a ovdje na 400 metara nadmorske visine crkvica posvećena Svetome Nikoli, koju su upravo pomorci podigli u 16. stoljeću za svoju zaštitu. A odavdje puca pogled na Ploče i na gotovo cijelu Makarsku rivijeru, na mjesto Gradac, Podace, između kojih se smjestio Brist, a tamo nas vodi naša iduća priča. Od onih najmanjih koje se koriste na malim plovilima, sve do tankerskih lanaca i sidara teških više stotina tona, uloga im je zajednička. Bez obzira na veličinu i izgled, sidro preko konopa ili lanca drži brod kako ga more ne bi odnijelo. Naravno, prvo sidro u dugoj pomorskoj povijesti bio je, pogađate, obični privezani kamen. Mjesto Brist na doma Graca, na samom jugu Splitsko-dalmatinske županije, dalo je generacije brodoraditelja, ribara i pomoraca. Njima u čast podignut je poseban spomenik. Sidro nije tek simbol. Iskusni pomorci znaju kako dobro i sigurno sidro čuva posadu i brod. A znači mi sve. Cijeli život bacaj i diži za sigurnost. Neka spasilo glavu sidro. Je. A dolazili smo za Liverpool
i makinje su stale i treba smo boriti sidro da ne ide na kraj. I onda smo oborili sidro i tako čekali pilota, morali smo čekati drugu visoku vodu da možemo ući u Liverpool u kanal. Dakle, sidro zaslužuje spomenik. Tako je, 100%. Mi smo jako malo misto, 300 stanovnika zadnjih 50-70 godina. Statistički, na broj stanovnika dali smo 18 kapetana duge plovidbe, 5 upravitelja stroja i preko 25 ljudi, mornara, raznih zanimanja na brodovima koji još uvijek plove. Puno njih je i pokojni. Izgubili smo Zdravku Pečara na Biskaju, bio upravitelj stroja i jedan od naš najznačajnijih kapetana Brista koji nam je napravio i mul u Bristu, Marko Aleksić, je umro na dužnosti prema Splitu na brodu. Tako da njima u čast. Njima u čast, ovo sve skupa dižemo. Ja? Brist je rodno mjesto velikog hrvatskog pjesnika i prosvjetitelja Fra Andrije Kačića Miošića. Danas je turistički Brist ostao vjeran svojoj pomorskoj tradiciji. More je bio izvor života za mnoge obitelji, jer su pomorci donosili plaće, ali bilo je to je, kako se kaže, kruh sa 7 kora. I bilo je, nažalost, i oni koji je more oduzelo život. Pa zato je potrebno da otkrivanjem ove ploče, spomen na žrtve toga takvoga života, da se sjećamo uvijek tih pomoraca i njihove vjernosti, vjernosti obiteljima u materijalnom smislu i vjernosti Bogu i zahvalnosti Svetom Nikoli Zaštitniku. Sidro je simbol da njega treba dignit da biste otišli na velika prostranstva u izazove da idete loviti ribu ili da idete ploviti, nalaziti neke nove kontinente ili neke nove gradove. S druge strane, kada se vratite s putovanja, ako se vratite, onda ste bacite svoje sidro da biste se odmorili u okrilju svoje obitelji, svoga Brista, svoje moje avlije ovdje gdje su mi rođeni moji preci. Znači, simbol znači početak putovanja ili sidro oslobađa čovjeka, a s druge strane ga veže za obitelj, odnosno za mjesto gdje je rođen. Spomenik izgleda savršeno. Naime, ovo je pravi primjer suradnje između privatnih investitora i općine Gradac. Mi smo ti koji smo uredili područje, nabavili opremu, napravili infrastrukturne radove, dok je privatni investitor donirao sidro. Kako sigurnost broda, posada i putnika često ovisi o sidru, svi ga brodovi moraju imati. Spomenik na rivi u Bristu podsjeća na ljude koji su u životu spustili sidro nebrojeno puta, a more im je dalo i na kraju uzelo živote. Stađun je od liganja, pa je tako i naše iduće jelo koje ćemo ovdje pripremati. Recept je tajan, ali jako zanimljiv. Gospodin Antun Ančić je s nama. Kako je nastao ovaj recept? Pa to je bilo davno, to je još bilo skoro ratna vremena, 90. godina. Moja klapa, stara klapa, Dingač, to je Spelješac, pardon, je došla jedno večer rodina tratamenat kod mene da spremamo lignje, naše ulovine lignje. I normalno, mi smo uspjesmo se zamantali. Dobro. Napili se... I onda ja sam stavio to frigat, viče meni moj tota, prijatelj. Gore Risu, hodi tamo, vidio šta je jelo. Zagorilo. Sve ja došao, ne zgorilo. I kako ćemo spasiti? A nema drugih liganja. Onda uzmi biloga vina, uzmi malo prošeka, uzmi malo, šta smo još stavili, konjaka unutra. Dodali i vrhnja za kuhanje, tako dalje, i česna i petrusimena. I kad se to zafrigalo dobro, zapjenilo, fantastičan ukus, izvanredan. I govori, to je to. Međutim, ja sam zaboravio što sam stavio. A vi ste, znači treba biti u veselom stanju za ovaj recept, apsolutno. Da se malo našali. E, onda smo kasnije godinama mi poslije toga usavršavali tu moju recetu, koja je eto sad zadnjih 10 godina je postala vrhunska, stvarno vrhunska. To ćemo mi vidjeti koliko ona vrhunska. Ajmo mi u kužinu, Šorantu, ne može? Važi. Ajmo zajedno, idemo. Kad se stavljaju frigat lignje, nikad nemojte spajati glavu i glavu, jer ona se zalijepu, se trakovi i glava otpadne. Malo su zagorila, ali tako treba biti. A još jače daje. Ajmo dalje, šta sad dodajete? Pa ide češnjak. Češnjak, dobro. I peršin. Češnjak i peršin.
I koliko će sad to tako još vremena biti? Minut. I sad dodajete ove vesele sastojke, kako mi to zovemo. Yes. Bijelo vino. Ribanca. Jer sve kako treba biti? Izvanredno. Ja ću, kao što sam rekla, malo kasnije. E sad, moram vas još nešto za kraj pitati. Možda nije pristojno, ali rekla sam na početku da ste i ribar, i vrhunski kuhar, ili šef. A jeste bili galeb, jel se to smije znati? O, davno je to bilo. Ja sam sa ženama 50 godina. Prema tome, to vrijeme nije bilo galebova. To je bilo prijenje, davno prijenje. Nije bilo galebova tada. Hvala vam na razgovoru, a naša sljedeća priča, priča o onom pravom morskom galebu, životinji. Idemo do Dubrovnika. Kad joj se ispred ulaznih vrata na ulici pojavio mladi galeb koji nije mogao letjeti, Sanja Dražić primila ga je u kuću. Ovo je priča o jedinstvenom iskustvu i posebnom prijateljstvu koje se rodilo tijekom 17 dana suživota u kući u kojoj živi i 12 mačaka. U Dubrovniku svi znaju glazbenu pedagoginju i kritičarku Sanju Dražić. Voli note i životinje, posebno mačke. I baš je pred njezina vrata doskakutao mladi galeb koji nije mogao letjeti, preplašen, gladan i umoran. Pružila mu je utočište u prizemlju obiteljske kuće. Ja sam puno naučila od njega, moram priznat. On se navikavao i vrlo jasno mi je davao do znanja što hoće i vrlo brzo je učio kako se snalazi u tom prostoru. Ne bi bilo to toliko teško ni komplicirano da u tom istom prostoru ne živi 12 maca. Perje ipak nije letjelo, a 17 dana svi su sustanari uspješno dijelili životni prostor. Trebalo mu je dati prostora da on može vježbati i ojačavati i učiti letiti. Tako da su se, ali maci su na isti način došli u moju kuću. Znači, isto su tako nađene, spašene, ostavljene, bolesne, male, bez mame. I, tako da one znaju što znači gostoprimstvo nečije i suživot. Galeb je dobio puni pansion i tri jela na meniju da ojača i vrati snagu, pa su se sprijateljili i razumjeli. To su bile ribice, mljevena puretina i jetrica pile. Ja sam ostavljala na njegov pjat hranu i lupkala bi i onda bi on došao i jeo. Ako bi bio gladan, on bi to isto činio meni. Znači, lupko bi kljunom po pjatu, tako da mi dao do znanja da mu treba još dati hrane. Jer ja nisam znala ništa o njemu. Prilagodila mu je prostor, prekrila pod i zaštitila namještaj. Kako se sve penjo prema gore što se tiče visine i leta, tako je sve više išao prema plafonu, dok jednog dana nije lupno glavom u plafon i ja sam mislila i tako sam prevela da je to možda znak da bi trebao doći, da bi ga trebalo pustiti. Pa ga je rano ujutro odvela u Šulića, uvalu gdje se inače svaki dan kupa. Rastanak se produljio na sat vremena. Galebu se, čini se, nije žurilo. Ja sam bila više nestrpljiva nego on. Njemu je valjda sve jasno jer to je tako u prirodi sve organizirano. Mi nekad nemamo tog strpljenja, pacijence, što bi mi rekli u gradu. I sve dođe u svoje vrijeme. A to što je došlo je jedan odrasli galeb koji je došao na susjednu stijenu i nakon jedno minut, dva poletio preko stijene od mog galeba, ovaj za njim. I u te nebeske visine tu su jedno minut, dva mi pokazivali da je došlo vrijeme i da je pravi moment i do mi je do znanja što smo sve zajedno postigli u stvari. Divlja ptica vratila se tamo gdje pripada. To je jedno, ne znam, divno iskustvo. I onda vidite koliko je upornost i strpljenje bitno u životu. Ništa ne možete ubrzati, ništa ne može prije nego što mora i može. I tako bi trebalo u stvari razmišljati o svakoj odluci i o svakom trenutku. Posebno iskustvo koje će pamtit, a po potrebi i ponovit. Ja sam
svoj prostor otvorila, odnosno namijenila njima, dakle ne turistima, što je isto čudesno u ovom gradu, jeli, sa sve više i više apartmana. Moj apartman je namijenjen onima kojima treba pomoć ili predah da počnu normalno živjeti. Nakon ovih, ma što drugo reći, sjajnih liganja, vrijeme je za slatko. Ivana je s nama, ovo su klašuni. Da, to su klašuni. Ili trpanjski ravioli, tako smo ih odmah nekako preimenovali. Da, da, zato što u biti sastojci su poprilično slični sa raviolima, ali ovi se kolači slastice brže u dubokom ulju, a ravioli se peku u pećnici. To je razlika, dakle, da, toga. Da, i u tom tijestu koje omotava taj nadjev. Nadjev je u principu isti. To su mindeli, bajami, sa dodatkom limunove korice, prošeka, neko stavi ružolina, likera, šećera, vanilin šećera, jaja i puni se sasvim jednostavno kao i rafioli. Nije pristojno jest dok pričam, ali nisam mogla odoljeti. Fino je degustirati. Je. Uglavnom, znači, to se napuni, ručno se zatvori, mogu se i na one male, danas moderno, aparatiće, ali prije su to stare žene tako radile. I prži jede se za fešte, pretpostavljam, jel' tako? To je nezaobilazni dio trpanjski. I oni su baš trpanjski. Nisu baš trpanjski. Nisu baš dobro. Ja volim tako malo te stare recepte sačuvati od zaborava, pa sam se malo tako interesirala, a i teta od mog muža, teta Marija, nije više živa, nije među nama, ali ona me naučila ovaj specijalitet raditi, a to je specijalitet iz mjesta Duba Pelješka, koji je tu blizu našeg mjesta. I moja su dica uvijek volila ići u nje na te klašune, i slično kao i rafiole koje su jeli doma, ali onda sam morala naučiti. Tako je teta Marija meni ostavila taj recept i evo ga, tu je, sačuvan do danas. Ivana, pjevate u klapi. Jesam, da. Klapa divna. Je, klapa divna i strpnja. Eto, prije... Sve strani ste, i kolači, ma, i pjesma, nema. I nakon kolača red je naravno da se zapijeva. Na kraju Šime Kovačević, Ivana u drugoj ulozi, u klapi divna. Majko moja, na vodu sam bila, i tuc vode, kite cvijeća brala. Zbog pjesme smo se spustili nešto južnije. Ovdje na Peljesu u Trpnju. I to zbog klape. I nećete vjerovati, nije riječ o muškoj klapi, nego ženskoj klapi. I jedinoj klapi u ovom mjestu. A klapa se zove Divna, a ideja zapravo te klape potekla je od naše divne Ivane. Jesam li u pravu, Ivana, od tebe potekla ta ideja? Tako nekako. Od mene i još jedne moje kolegice koja već neko vrijeme nije članica klape, ali nekako smo nas dvije to jedan dan kao odlučile. Ta ideja je bila tu negdje neko vrijeme, ali eto, od tog dana smo krenule. I srela dušu tvoju sama, toliko tajni bio i povjerila. I bez jedne riči rekla joj sve. Tu se našao u Trpnju i Valerio. Valerio je iz Metkovića, pjevao je u muškoj klapi i pomogao nam je nekako te prve korake napraviti. Trajna na nanini, trajna na. Tebi sam donje. Kasnije smo angažirali maestra Ivana Saličića iz Smokvice sa otoka Korčule, koji nas je vodio 5-6 godina, da bi kasnije nastavili rad sa maestrom Janezom Vlašićem. Sam svojim dahom tvojim ljubavi vrati se, najljepše bude sreći tvoju. Rekli smo, ovo je zapravo prva klapa i to ženska klapa. Tako je. Niko nikad nije pio? Nije.
Volili su, svi su pivali, ali se nije nikad ovako stvorila neka grupa koja je baš to nekako oformila, da to formalno postoji i da krene sa nekim nastupima javnim, pa kasnije i natjecanjima i smotrama i sve se to kasnije svidilo članicama koje možda iz početka i nisu znale u što su, rekli bi, uletile. Svidilo im se pivat, svidilo im se putovat, družiti. Ove godine obilježavamo 10. godišnjicu i rekla bih da nije to bilo lako držati, s obzirom da se nekoliko nas i promijenilo. Neke su se udale, rodile, neke su i odselile zbog karijere. Tako da nekako uvijek se nadamo održati klapu. A da su nekad teški izazovi, majka jesu, samo eto, ne damo se. Majka Maru i bije ikara, gdje je bila, gdje je bila od jutra do podna. Traj na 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 nini, traj na na, od jutra do podna. Traj na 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 nini, ove godine, eto, kao šlag na tortu za našu 10. obljetnicu, smo osvojile prvo mjesto na međunarodnom festivalu klapa u Perastu u Crnoj Gori, što nam je dalo dodatni vjetar u leđa, pa evo, nadamo se i drugim uspjesima. Ime klape Divna je nastalo prvenstveno, rekla bih, po imenu tvornice riba koja je djelovala u prošlom stoljeću. Dakle, radilo se o tvornici sardina i tu su uradile većinom žene. A također smo dobile ime i po uvali Divna koja se nalazi u našoj općini i ono, obilo je prekrasnim pogledom, prekrasnim morem i tu se nema puno toga reći. Majka moja, na vodu sam bila i tuc vode kite cvijeća brala. Traj na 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 nini, traj na na, kite cvijeća brala. Pa postoji možda neka razlika u pjevanju upravo ovdje na Trpnju, na Peljecu, od drugih klapa? Pa mi njegujemo uglavnom tradicionalne napjeve, pretežito iz našeg područja. Surađujemo i sa našim dubrovačkim skladateljima, Krešimirom Magdićem, Viskom Dragojevićem. Tako da njegujemo naš stil, evo, i korčulanski stil. Naši voditelj je također iz Vela Luke. Kako bi ti Navanu u tri riječi opisala klapa Divna? Žene, majke, kraljice. Radost, pjesma i puno srce. Glasom svojim, dahom tvojim, ljubavi vrati se. Najljepše bude sreći tvojoj i ljubavi mojoj. Najljepše bude sreći tvojoj i ljubavi mojoj. Snimkama se jučer završena 93. godina rata, kojom je proslavljena i 100. obljetnica Jedriličarskog kluba Labud, stigli smo do kraja još jedne emisije More iz Splita. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i ove nedjelje bili s nama. Budite ponovno za mjesec dana. Doviđenja.